Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas radimo ovaj predivni kolač. Vjerujem da ste svi čuli za njega, radi se o dunavskim valovima. U šerpu ću staviti, u ovu zdjelu ću staviti margarin i dodajem postepeno šećer. Ja sam u ovom slučaju radila sa smeđim šećerom. Miješat ćemo toliko da se šećer iole istopi. E onda dodajemo jedno po jedno jaje. Jaja ide 6. Sve sastojke ću vam napisati u opisu videa. Opis videa kad kliknete na naslov ili desno siva strelca, dole fino sve iziđe. Kada dodate jaja sva, onda to treba miksati barem 10 minuta. Ja ću prebaciti poslije u drugi mikser, jer mi je lakše, a vi miksajte rukom, ja ne mogu. I kad izmiješam, kad dodam sva jaja, dodajem aromu vanilije na kraju. Već sam prebacila u drugi mikser. E sad kad smo izmiksali, dodajem brašno sa praškom za pecivo. To ću prosijati i opet ćemo to dobro izmiksati. E, ovdje imam tepsiju, promjer ću vam napisati u opisu videa. Sada ćemo polovicu smjese stavljati u tepsiju i ovako u ovim malim grudvicama da vam je lakše rasporediti na pek papir. I ne morate vi stavljati pek papir, ja jesam jer ću poslije odvojiti papir pa ću stavljati u kalup. Možete samo pouljiti i pobrašniti. Sada ćemo lijepo rasporediti ovu smjesu po kalupu, a u drugu polovicu ću dodati kakao i 2 kaške jogurta da bi nam bila ista gustina, znači kao i žute smjese. Zato dodajem 2 kaške jogurta u smjesu. Evo, znači lijepo rasporediti i poravnati. Evo sada dodajem 2 pune kaške kakaa, prosijati naravno. I dodajem 2 kaške jogurta. Opet ćemo tu dobro izmiksati. E, sada ću ovu brown smjesu ovako u malim, što manjim ovim lopticama redati po žutoj smjesi. U manjim ovim lopticama zato da je lakše rasporediti smjesu po žutoj. Lijepo ćemo poravnati isto kašikom. Poslije malo onom špatulicom koji ima da se lijepo poravna. Evo ovdje imam oko 500 grama višanja i zamrzivača. Vi možete raditi sa višnjama iz kompota ili sa svježim višnjama kad dođu još bolje. Ja ću ih redati ovako pošto želim da kad se izreže da ono izgleda da se naprave, da izgledaju ljepše ovi valovi. Kad to poredamo, blago utisnemo prstom višnju u biskvit da bi se tako se naravno prave valovi. E sada stavljam kolač da se peče na 180, jedno 30 minuta. Dok se kolač peče, ja ću raditi fil, stavljam šećer, stavljam ovaj vanilin šećer i 4 pudinga.
To ću dobro izmiješati i dodat ću jedno 200 ml mlijeka. Izmiješati, naravno, napravite onako kao obični puding. A preostalo mlijeko ću dodati u ovu šerpu i pustiti da zavri. Onda pravimo puding ono na klasičan način. Evo, mlijeko je zakuhalo, dodajem ovu smjesu puding i miješamo lijepo dok se ne zgusne. I kad to uradimo, ja ću prebaciti u jednu zdjelu, pokriti prozirnom folijom i ostaviti onako da se prohladi, ohladi. Ne mora to biti baš skroz hladno, eto, mlakušasto može biti. Kolač je pečen na 180, 30 minuta, sad ću izvaditi papir i premjestiti u kalup. Ove višnje ne morate redati ovako, možete onako nasumično ako vam nije stalo baš do izgleda kolača. Kad sam premjestila u kalup, evo vidite, dala sam stavila ovu staklenu dasku, sada ću ovaj puding još mikserom izmiksati i onda dodajem unutra 200 g maslaca. Znači, puding je skoro pa ohladio se. Evo, dodajem maslac i onda ćemo to dobro sve izraditi da dobijemo finu smjesu. Sad kad smo izradili ovako lijepu smjesu, kremu, dobili smo baš lijepu kremastu kremu, sad ćemo poravnati ovako po kolaču. Ja to najviše volim ovako sa kaškom raditi. Poslije malo ono špatulicom poravnam i kolač staviti u frižider dok napravim glazuru. Sa glazurom sam malo zeznala stvar, ali nema veze. Ja vama preporučujem da vi radite glazuru, ono, možete staviti 200 g čokolade i 6 kašika ulja ili ganaš da napravite. Dodajem 2 kaške ulja, 2 kaške vode, margarin, 180 g tamne čokolade i 100 g mliječne čokolade. Kod mene je bez šećera, sa kojim lješnjakom, i mislim da mi zato glazura nije ispala onako kako sam ja željela, mada je preukusan kolač. Glazuru sipam po kolaču i ostavit ćemo kolač najbolje preko noći. Ako ga radite ujutro, onda jedno 3-4 sata da se ono baš lijepo kolač stegne. Kod mene je kolač prenoćio, sad ću izvaditi iz kalupa kolač i izrezati. Ovdje malo puca glazura dole. Evo ga, narezala sam kolač, malo sam zeznula glazuru. Rekla sam, vi radite onu klasičnu ili ganaš. Eto, ispao super, preukusan je, iziđe ga dosta. Za danas toliko, do nekog sljedećeg videa. Ja vas puno pozdravljam.